Konstrukcija kuta od 15 stupnjeva. Prvo postavimo proizvoljnu točku A i povučimo polupravac P iz te točke. I sada zacrtamo luk. Nanesemo taj polumjer bez promjene veličine polumjera, znači to je bio. I sad imamo kut, ovo je kut od 60 stupnjeva. Dakle, ovo nam je kut od 60 stupnjeva. Ako konstruiramo simetralu, dobit ćemo kut od 30 stupnjeva. Znači, taj kut ćemo podijeliti po pola. Konstrukcijom simetrale kuta. Sada imamo kut od 30 stupnjeva. I ako njemu konstruiramo simetralu, podijelit ćemo ga na pola i dobit ćemo kut od 15 stupnjeva. Evo ga, ovo je kut od 15 stupnjeva. I to je to, još puno zadataka na ovu temu potražite na našoj web stranici.